Dobar dan i dobrodošli. Danas par riječi o teksturi. Tekstura je vanjsko svojstvo materijala, kakav je materijal, gladak, hrapav ili nešto između. U likovnoj umjetnosti teksturu možemo podijeliti na tri vrste, crtačku, slikarsku i kiparsku. Kad krenemo raditi crtačku teksturu, mi kombinacijama crtica i točkica oponašamo neke teksture u prirodi ili izmišljamo neke teksture koje su nam zanimljive. Nakon što smo gotovi s radom, papir recimo na koji smo radili je jednako gladak kao i prije. Kad krenemo raditi slikarsku teksturu, kao što ćemo raditi danas, možemo stvoriti doslovnu teksturu. Možemo promijeniti površinu, recimo platana koje slikamo. Malo ćemo se poigrati sa debljim i tanjim slojevima boje, sa kraćim i dužim potezima i stvorit ćemo zanimljivu teksturu. Idemo. Za današnju vježbu potrebne su nam boje koje imaju određenu gustoću. Tempera i akril, ali također i uljane boje koje su vrlo guste i njima možemo stvoriti dojam teksture. Problem kod uljanih boja je što se sporo suše, posebno ako ih nanosimo u debelim slojevima. Vodenim bojicama, odnosno akvarelom, ovo ne možemo izvesti. Za početak koristim samo bijelu boju. Koristim akril, ali sve bi to moglo izvesti temperama ili uljem. Povlačim nekoliko poteza i ubrzo nastaju plohe. Dodajem dva kruga i u biti tražim neku zanimljivu kompoziciju. Dobro je da se kod ove početne vježbe slikarske teksture ne opterećujemo previše samim motivom i zato sam se odlučio za apstraktnu kompoziciju. Nikakva priroda, ništa prepoznatljivo. Ovakva slika će uvijek nekoga podsjećati na nešto, ali lakše nam je krenuti vježbati bez određenih ograda koje nam donosi prepoznatljiv motiv. Osim toga, za sada koristim samo bijelu, tako da se, pod navodnicima, ne opterećujemo niti s bojama. Format na kojem slikamo razdijelimo na plohe i onda ćemo ih popuniti određenim teksturama. Cilj bi bio da stvorimo čim više različitih slikarskih tekstura. Možemo koristiti više i manje boje, kraće i duže poteze. Probajmo neki put boju nanijeti na podlogu malo brže, onako odrešit potez. Osim kistova, možemo koristiti i slikarske lopatice, odnosno špatle. One nam isto omogućavaju stvaranje različitih tekstura. Koristimo različite kistove. Znamo da postoje kistovi koji su ravnorezani, oni koji su zaobljeni, oni koji imaju špičast vrh. Svi oni dolaze u raznim veličinama. Ali osim toga, kistovi koje koristimo su obično u različitom stanju očuvanosti. Koliko god pazimo na kistove, oni se s vremenom troše, postaju manje elastični i iako svi vole nove stvari, danas će nam jednako dobro, ako ne i bolje, poslužiti stariji, manje očuvani, tvrđi kistovi. Novi, mekši kist nam omogućava mekše prijelaze između boja, tonova boja i slikanje glatkih ploha s manje teksture. Danas želimo stvoriti čim više različitih tekstura i zato su bolji, stariji, raščupani kistovi. Možemo koristiti i drugu stranu kista. Kod ovakve vježbe neki put mi je zanimljivo malo zagrebati već poslikanu površinu. Neke teksture probajte raditi dok je boja još mokra, a nakon što se boja osuši, možemo probati još malo razraditi teksture. Mogli bi kombinirati poteze koje vučemo u suprotnom smjeru od smjera koji smo prije zadali. Koristio sam samo bijelu boju i neke teksture ne vidimo na snimku. Čak ih u potpunosti ne vidimo niti uživo dok ne pogledamo sliku iz raznih kuteva. U potpunosti ćemo postati svjesni svih tekstura, svega što se desilo na podlozi, kada nakon potpunog sušenja svih prijašnjih slojeva uzmemo polusuhi kist i napravimo nekoliko poteza. Boja se prima iz dignutih dijelova slike i otkriva nam se tekstura. Ovakve, pod navodnicima, efekte, kao polusuhi kist, koristimo racionalno jer to vrlo brzo prijeđe iz nečeg simpatičnog u kičasto pretjerivanje. Ne moramo cijelu sliku proći polusuhim kistom, neke dijelove ću preći s više boje. Još ću se malo poigrati bojama, debljim i tanjim slojevima. Povremeno ću koristiti lopaticu. I kad ste zadovoljni s onim što vidite, jednostavno stanite.
Sve ovo možemo raditi do neke mjere, jer ne možemo slagati bezbroj slojeva jedan na drugi, jer bi boja poslije mogla pucati. Pogledamo još jedan malo veći primjer koji sam započeo na sličan način. Neke plohe sam izveo vrlo teksturno, vrlo su hrapave. Neke plohe su manje hrapave, ali i dalje primjećujemo teksturu, dok su neke rješene glatko, na njima uopće ne vidimo poteze. Probajmo se poigrati, stvoriti kompoziciju u kojoj možemo istraživati stvaranje doslovnih slikarskih tekstura. Kao i uvijek, opustimo se, budimo kreativni, bit će sve ok. Sretno!